Što se tiče tih podataka, oni su svi evoluirajući. Dakle, ja mogu biti zadovoljan sa procijepljenostom na razini samo vlade, glavnog tajništva vlade. Mi smo, kad gledam zajedno, iznad 70% ljudi koji rade baš formalno u uredu predsjednika. 4 milijuna ljudi je u svijetu umrlo od ili s COVID-om, u Hrvatskoj više od 8200 od ili s COVID-om, 34 milijarde kuna za sada troškova, izravnih troškova koje smo imali, sve napore koje radimo za očuvanje radnih mjesta, za premoštavanje ove krize, da nema nezaposlenosti, da društva mogu ići naprijed, da smo pomogli likvidnost, da smo pomogli sektorske potpore. Sve to se zbiva zbog pandemije COVID-19. Imamo globalnu krizu bez presedana u zadnjih 100 godina. Malo je čudno da sada kad imamo mehanizam kako se zaštititi, da ima baš tako veliki broj ljudi koji se ne želi cijepiti. To je jedna slika, to je vrlo, meni je to iskreno govoreći najvažnije u smislu jedne prave empirijske slike trenutnog raspoloženja hrvatskih odraslih ljudi, o njima trenutno govorimo, dakle 18 plus 46,3. Ja sam vidio jako puno ljudi koji recimo to tako imaju nekakav autoritet, koji su kazali da se dobro cijepi, da je to korisno. To su sve ozbiljni, racionalni, razumni ljudi. Mi možemo sada, ne znam, raditi velike kampanje, ali mi se čini da nakon godinu i pol dana i nakon što je znanstvena zajednica u svijetu tako kratko broj proizvela cijepivo koje štiti učinkovito od COVID-a, kvanta cijepiva je da nema i da svede na minimum moguće smrti